međudržavna posvojenja mogu biti legalna ili ilegalna. Ilegalna su sva ona koja ne udovoljavaju propisima za zasnivanje posvojenja. A ako je riječ o ilegalnim posvojenjima, onda je u stvari riječ o trgovini djecom. I mislim da to moramo osvijestiti. On behalf of New Direction, I would like to say that we are very pleased today to host this very important conference on the question of cross-border adoption. We do think that it's important to base our expertise on local and national issues and to make sure that we can promote them at the EU level. Indeed, when it comes to the protection of kids, of child, we cannot just focus on one country. We need to make sure that the 27 EU member states will work together to ensure this protection. Potrebna nam je bolja međudržavna suradnja po pitanju međudržavnog posvojenja, jer takvo posvajanje je povezano sa trgovinom djecom, pogotovo u siromašnim zemljama koje nisu potpisnice Haške konvencije, i zato je jako važno čuti različite perspektive. Na današnjoj konferenciji imamo govornike iz Sjedinjenih Država, iz različitih europskih zemalja. Vjerujem da će sve te perspektive pomoći u stvaranju cjelovite slike o tom pitanju i bolje suradnje, koji je cilj i ove konferencije, ali i rasprave na plenarnoj sjednici u Europskom parlamentu.